Kada je 22. travnja 2016. godine počelo emitiranje nogometnog kanala Hrvatska nogometna televizija, dočekana je cijela priča s velikom skepsom. Pozdravna poruka Mile Horvat i Ivana Blažička, lijepe pozdravne riječi predsjednika HNS-a Davora Šukera, ali i golemo pitanje kakav je to kanal koji će prikazivati hrvatski nogomet, tko će to uopće gledati. Poslovna računica bila je jednostavna. U Hrvatskoj postoji nešto više od 100.000 registriranih nogometaša i nogometašica. Svi oni imaju roditelje, bake, djedove, braću, sestre, prijatelje i nije nelogično pretpostaviti da bi mogli brzo doći do barem pola milijuna ljudi na ovaj ili onaj način povezanih s hrvatskim nogometom. Nije bilo lako, ali danas, 5 godina kasnije, znademo da je razmišljanje bilo ispravno. Krenuli smo iz malog studija u Zagrebačkoj Dubravi. Od prvog dana naslonili smo se na partnerske tvrtke Masterfilm, RobaGo, Vox, Zagreb i Croatel, koje su nam dale tehničku i logističku podršku i svima njima zahvaljujem na suradnji koja traje i danas. No budimo iskreni, ključnu su ulogu odigrali Hrvatski Telekom i Hrvatski nogometni savez. Podržavajući hrvatski nogomet od samih početaka nacionalnog prvenstva, Hrvatski Telekom je vidio dodatnu priliku za promociju nogometa kroz praćenje ne samo prve, već i ostalih liga i natjecanja. Jednako tako i HNS je čvrsto stao uz projekt s velikim razumijevanjem novog medijskog prostora za hrvatski nogomet. Kroz godine polako smo rasli, preselili se u prostor u Novom Zagrebu, uredili i opremili novi veliki studio, zaposlili nove mlade ljude, novinare, komentatore, montažere. Uz to, HNTV je postajao sve ozbiljniji. Već 2016. godine prvi smo put izravno prenosili prijateljsku utakmicu Hrvatske nogometne reprezentacije, koju ćemo od tada pratiti na svim velikim natjecanjima. Prije svega čestitke svima u HNTV-u na ovoj vrijednoj obljetnici. Iza hrvatskog nogometa je 5 možda i najboljih godina u povijesti, kako na reprezentativnom, tako i na klubskom planu. I mislim da nije slučajno da je HNTV u tom razdoblju dao svemu tome značajan doprinos praćenjem nogometa i na onoj najvišoj razini, ali i do najnižih, do amatera, do veterana, do futsala, do djece i dječjeg nogometa. Mogu reći sa svoje strane da je fantastično bilo surađivati sa novinarima, producentima, snimateljima i svim djelatnicima HNTV-a, jer su, osim što su veliki profesionalci, pokazali ogroman entuzijazam prema nogometu i zato im je program tako kvalitetan, zato je toliko informativan, ujedno i zabavan. Znači, mislim da za svakoga se može pronaći nešto na HNTV-u. Puno smo surađivali na velikim natjecanjima i mislim da je za hrvatski nogomet iznimno značajno što je HNTV pratio reprezentaciju na Euro 2016. a posebno na svjetskom prvenstvu 2018. jer je iza toga ostalo puno vrijednog dokumentarnog materijala koji će i HNS-u i hrvatskom nogometu puno značiti u budućnosti. U proteklih 5 godina izravno smo prenosili više od 600 nogometnih utakmica. Od najbolje A vrste, preko svih uzrasta mladih selekcija, do futsal i ženske reprezentacije. Tijekom prošle godine pratili smo sve kvalifikacijske utakmice U21 selekcije na putu do plasmana na Euro, kao i kvalifikacijske utakmice naših najboljih nogometašica. Svakako što se pokazalo da je to jedan odličan projekt, da smo s time htjeli približiti našim navijačima, našim ljubiteljima nogomet i to smo ovim postigli. Od samih reprezentacija, svih uzrasta, ono što svakako treba naglasiti da, i to je vrijedno pohvalno, naravno mi smo 99% amaterski sport i ono što je jako, jako bitno je da smo evo kroz HNTV također mogli približiti ljudima i našu i drugu i treću hrvatsku nogometnu ligu, što je prije bilo nezamislivo, sad je zamislivo i to se pokazalo jako dobro. Mislim da je to jedan veliki poticaj tim svim igračima i ljudima u tim nižerazrednim klubovima koji rade i u drugoj i u trećoj ligi, možemo reći u županijskim savezima, naravno da je svima njima cilj da se pokažu prema vani, a naravno gdje još i ljepše da imaju i direktan televizijski prenos kad je u pitanju prvenstvena utakmica. Ispratili smo i futsal selekciju na njezinom uspješnom kvalifikacijskom putu. Je, to je proletilo jako brzo, kako ste rasli vi, tako smo rasli i mi, futsal zajednica, u njoj i ja, i tako da mislim da je puno igrača tu kadetskih i iz juniorskih tih dana u tih 5 godina koji su sada danas bili na parketu.
Jako puno znači vaša podrška, vaše praćenje, zbog toga što su svaki tjedan izvještaj i svaki tjedan su to sažeci. Jednostavno ljudi koji žele doći do informacija mogu to popratiti. To je jedan jako bitan segment i ne znam, evo i tih 5 godina pohvalio bih i vas voditelje, jer stvarno smo kao jedna velika obitelj i volio bih da se to nastavi i da doživimo 100 godina. Naravno da nam znači jako puno. Znači ja sam od prvog dana sam kao igrač u tom futsalu i sjećam se kako su nas pratili, jel tako? To je bilo stvarno mizerno i probijali smo se kako god smo znali. Teško je bilo skupljati informacije, danas imamo stvarno sve na jednom mjestu i mislim Ilina je svakom igraču pogled, sva ona videa nakon završenog kola i mislim to im je i poticaj za, da više rade, da su u fokusu, da su praćeni i normalno da nam znači jako puno. Posljednja 5. godina emitiranja bila je i najteža. Malo prije naše 4. obljetnice utihnuli su stadioni i ispraznili se tereni. Trebalo je izdržati vrijeme sportskog lockdowna, dočekati novi početak. I već na prvoj najavi povratka nogometa krenuli smo s prijenosima i to s javljanjima s treninga naših prvoligaša. Upravo nam je gledanost tih javljanja širom otvorila oči i samo potvrdila koliko je nogomet važan u Hrvatskoj i kako željno ljudi čekaju povratak najljepše igre. Nogomet se vratio, a s njim i puni program HNTV-a. Tu lockdown stanku iskoristili smo i za završetak produkcije dokumentarnih emisija na koje smo posebno ponosni. Ekipa okupljena oko HNTV-a realizirala je za potrebe Hrvatske radiotelevizije veliki dokumentarni serijal Junaci našega doba. Naše su kamere bile uz reprezentaciju na povijesnom putu do srebra u Rusiji, a nakon toga ispričali smo priče o najvećim zvijezdama hrvatskog nogometa. Gledanost je bila fantastična, a posljednja 5. epizoda i priča o dočeku u Hrvatskoj ostaje dokument vječnosti. HNTV je producirao i sjajni dokumentarac Prije bronce i srebra, kojim smo obilježili veliku 30. obljetnicu povijesne utakmice Hrvatske i Sjedinjenih Država. Reakcije na ovaj film stizale su, a stižu i danas, iz svih krajeva svijeta u kojima žive Hrvati. Dočekali smo i novu nogometnu jesen, povratak svih uzrasta na terene i novi ciklus potvrde vizije i misije HNTV-a. Druga liga je uistinu prva liga, kaže slogan naših prijenosa. Pratim apsolutno sve što prenosite, čak sam imao zadovoljstvo da budem i vaš suradnik u jednom periodu što sam izrazito uživao i smatram da je to televizija koja je donijela jednu totalno drugu perspektivu na generalno hrvatski nogomet kad pričamo s aspekta mladeži, drugih liga, trećih liga i to je sigurno doprinijelo popularnosti i interesu za ta natjecanja i velike čestitke. Ja vam želim još puno emisija i nadam se da će nas i dalje ovako pratiti još opširnije i još kvalitetnije. Mislim da HNTV radi jedan odličan posao u popularizaciji druge lige, stvarno zadnje 2-3 godine stvarno prati se, sve više prijenosa, sve više zanimanja sa svih strana i mislim da je to podiglo isto kvalitetu lige, jer ima tu odličnih igrača, ima odličnih ekipa, sredina i zasigurno svi zaslužujemo da to bude praćeno i eto ovim putem želim HNTV-u čestitati 5 godina, znači njihov 5. rođendan i nadam se da će u budućnosti se nastaviti ova lijepa stvar i suradnja i da će ljudi dalje moći uživati uz mali ekran. Ali nismo stali samo na drugoj ligi. Temelji hrvatskog nogometnog čuda su na najnižoj razini u županijskim klubovima iz kojih djeca kreću prema svjetlima velikih stadiona. Kao prvo, iskoristio bih priliku čestitati ovu lijepu obljetnicu, 5. godišnjicu i naravno zahvaliti se svima vama u Hrvatskoj nogometnoj televiziji što ste napravili veliki pomak u promociji upravo ovog nivoa, županijskog nivoa, 1. županijske nogometne lige, 4. hrvatske nogometne lige, 3. hrvatske nogometne lige, gdje se prenose, odnosno snimaju razne utakmice, što prijateljske, što
prvenstvene, a isto tako smo presretni, još danas ne možemo vjerovati da se direktno prenosila jedna utakmica finala kupa iz područja Krapinsko-zagorske županije i sigurno da je to bilo nešto ovoga po prvi puta u povijesti odigravanja nogometa na našim područjima i mislim da možemo i još više koristiti usluge naše televizije, da ju tako nazovemo, i sigurno da ona doprinosi i razvoju nogometa, popularnosti nogometa na svim razinama. Zaista ovih 5 godina napravilo se puno lijepih, rekao bih sjajnih stvari za hrvatski nogomet, s obzirom da smo prije samo gledali naš elitni nogomet, reprezentaciju, da smo gledali prvu ligu, međutim sa Hrvatskom nogometnom televizijom dobili smo i drugu ligu i treću ligu i županijske lige i male klubove, što je sigurno vrlo bitno za naše navijače i za sve gledatelje. Prije HNTV-a mi nismo imali mogućnost pogledat neke detalje sa juniorskih utakmica, pogledat i druga liga seniorska, pogledat rezultate prve HNL u pionirima, kadetima. I tako mislim da je to jedna odlična stvar i da je puno doprinijelo za neku popularizaciju nogometa i za mlađe kategorije, za motivaciju tim dečkima koji igraju te lige, da oni na televiziji vide sebe, rezultate svojih ekipa, tako da je to jedna odlična stvar. HNTV je, iako najmanji i sigurno financijski najslabiji, prvi u Hrvatskoj nabavio i primijenio analitički sustav Viz Libero. U mnogome je time promijenjen i način praćenja, tumačenja, ali i razumijevanja nogometne igre. Nakon HNTV-a, ni velike TV kuće nisu više mogle ignorirati tehnološke promjene. Emisija Treće poluvrijeme, koja govori o utakmicama prve lige, postala je žarišna točka svih analiza hrvatskog nogometa. Duboko i iskreno zahvaljujemo svim našim prijateljima, nogometnim stručnjacima koji su svojim znanjem, briljantnim analizama pridonijeli uspjehu i gledanosti emisije. Posebno vrijeme i posebne emisije dobili su i drugoligaši, te treće ligaši. Promocija kroz isječke i kroz utakmice koje su izravnim prenosima, super je mladim igračima, bilo kao nekakav materijal koji će oni poslije i gledati, pa analizirati i naučiti nešto iz toga, a s druge strane i neko kome su oni zanimljivi, a u Hrvatskoj su neki igrači koji su doduše 18, 19, 20 godina uvijek zanimljivi i potencijal budućnost hrvatskog nogometa. Do pojave HNTV-a futsal je bio uglavnom na marginama medijskog interesa. Stvarno mislim da ste naprijedili hrvatski futsal. Prva ste je praktički televizija koja iz tjedan u tjedan, iz kola u kolo prati hrvatsku ligu, hrvatsku prestaciju i to stvarno detaljno i stvarno svaka čast, jako pohvalno, znači nam puno i stvarno smo svjesni da ste nam dali puno u tom jednom segmentu koji je jako bitan. Što se tiče nas, mislim da je prošlo jako puno, praktički kad ste vi počeli, mi se nismo igrali zadnje veliko natjecanje, to je jedna negativna vijest, pozitivna vaših 5 godina, nadam se da će biti još puno više, da ćemo se pratiti i da ćemo napraviti što više uspjeha skupa. Posebno mjesto u priči o HNTV-u zaslužila je u 5. godini emitiranja i mlada ekipa novinara koja je pokrenula novi format, podcast, utakmicu po utakmicu. U neformalnom, opuštenijem stilu, Kec, Ljubo, Čurka i Mateo izgovaraju zapravo vrlo ozbiljne rečenice o hrvatskom nogometu, a gostovanje u podcastu postalo je pitanje prestiža među hrvatskim nogometašima. Sve to nije ostalo nezapaženo. Hrvatski olimpijski odbor na svom je velikom danu u prosincu 2020. nagradio redakciju HNTV-a za promicanje sporta. Iako još nisu dodijeljene nagrade Hrvatskog zbora sportskih novinara, neslužbeno smo doznali da će i novinarska organizacija nagraditi rad novinara HNTV-a. Posebno nas veseli i pohvala legendarnog strijelca i predsjednika HNS-a Davora Šukera. Čestitam vam na ono što je televizija. Televizija je da uđe u sve domove, da dođe do baka, da dođe do roditelja, da dođe do tetke, da dođe do svih klinaca koji igraju. Zahvalio bih se na futsalu, na podrški maksimalnom ženskom nogometu, na futsal U19, Evropsko prvenstvo, regionalni kampovi. Ono što komercijalne neke velike televizije ne žele ili im je skupo,
normalno da ste tu vi i sve one probleme. Ajmo reći da smo mi napravili neko svjetsko čudo, a to je drugo mjesto. Ali one sve probleme i onaj izvještaj koji vi napravite je od zlata vrijedan za sve nas koji radimo i hvala vam i uvijek ćete biti maksimalno podržani od Hrvatskog novinarskog saveza. Sve što izvršni odbor, predsjednik može učiniti, će napraviti. Nadam se da, evo, da ćemo se vidjeti uskoro i na europskoj jednoj utakmici u Mariboru protiv Španjolaca, da ćemo se vidjeti i u Engleskoj, da ćemo se vidjeti u Škotskoj. Znači sve ono koje nogomet ima, prednosti i mane, vi ste tu i mislim da ste tu najbolji. Po satima koje napravite, po svemu što profesionalno odradite, mislim da ste najbolji. Čestitam. 5 je godina iza nas. Što će donijeti budućnost, ne znamo. U vašem smo društvu još sigurno godinu dana. Na kraju, želimo se zahvaliti svima vama koji pratite program HNTV-a, koji nas gledate i nalazite u našem programu sadržaje koji vas zanimaju. I da, sljedeća sezona prve HNL, 21/22, službeno je 30. sezona Hrvatske nogometne lige. U suradnji s HNS-om pokrenuli smo projekt dokumentarne serije o tih velikih 30 godina. Kada smo zaronili u tu povijest, malo nas je preplašila širina i bogatstvo građe, ali vjerujemo da ćemo uspjeti i u 2022. donijeti vam još jedan dokument za sjećanje. Hvala vam na gledanju i ostanite i dalje uz program Hrvatske nogometne televizije. Sretan rođendan HNTV. I želim vas sve najbolje.